raspravom Kluba zastupnika u Hrvatskom saboru, Kluba nacionalnih manjina i poštovanog zastupnika Nedžad Hodžić. Izvolite. Poštovani gospodine predsjedavajući, poštovani pučki pravobranitelju sa suradnicima, cijenjene kolegice i kolege. Kao što smo rekli i na Odboru za ljudska prava i prava nacionalnih manjina u kojem smo kao zastupnici nacionalnih manjina svi članovi tog odbora, Klub zastupnika nacionalnih manjina će podržati i prihvatiti ovo izvješće o radu pučkog pravobranitelja za 2011. godinu. O razlozima prihvaćanja ovog izvješća mi ovdje nećemo posebno govoriti jer je to vidljivo u izvješću sa rasprave na Odboru za ljudska prava i prava nacionalnih manjina i nema potrebe dodatno ponavljati pa ni hvaliti ovo izvješće za koje smo donijeli zaključak da je napravljeno kvalitetno. Želimo samo napomenuti da ovo izvješće tretira problematiku pripadnika nacionalnih manjina samo u onoj mjeri u kojoj su se pripadnici nacionalnih manjina obraćali Uredu pučkog pravobranitelja sa svojim problemima, a koja se prema ovom izvješću uglavnom odnosila na probleme stambenog zbrinjavanja povratnika i povrata privremeno zauzete imovine. No i ovom prilikom želimo podcrtati da je problematika pripadnika nacionalnih manjina mnogo šira, počev od zapošljavanja, odnosno nezapošljavanja u državnim i javnim ustanovama, rješavanja, odnosno nerješavanja braniteljskih statusa i prava koja iz tog statusa proizilaze, pa do registracije, odnosno neregistracije vijeća i predstavnika nacionalne manjina u za to predviđenim rokovima. Kada bi se u Uredu pučkog pravobranitelja obraćali svi oni pripadnici nacionalnih manjina koji imaju određene probleme iz nadležnosti pučkog pravobranitelja, onda niti puno brojniji ekipiran ured ne bi bio dovoljan da obradi samo probleme pripadnika nacionalnih manjina. Stoga mi u Klubu zastupnika nacionalnih manjina rješenje problema svih građana ove zemlje, a posebno pripadnika nacionalnih manjina vidimo prije svega u dosljednoj primjeni zakona i odgovornosti onih institucija i pojedinaca koji su za to zaduženi. Dakle, u dosljednoj primjeni zakona i stvarnom funkcioniranju pravne države. A upravo tu na dosljednoj primjeni zakona i odgovornosti institucija i pojedinaca zaduženih i plaćenih da provode zakone naše društvo stoji jako loše. Razvijena je krilatica neka pravna država radi svoj posao, a pod krinkom te krilatice građane vlastite zemlje se dovodi u situaciju da pravdu traži u dugogodišnjim sudskim procesima na najvišim instancama našeg pravosuđa, ali vrlo često i u Strasbourgu, odnosno izvan granica naše zemlje. Primjeri su brojni, ali i da je samo jedan previše je. Institucije i pojedinci koji iz ovog ili onog razloga opstruiraju i ne provode zakone, u stvari provode bezakonje. Bezakonje u jednom društvu može imati po građane tog društva negativnije posljedice čak i od društava sa zakonima segregacijskog karaktera u kojima se makar i takvi zakoni provode. Bezakonje koje provode institucije same države u stvari je ništa drugo do rušenje vlastitog ustavnog poretka. Tome smo u ovom društvu svjedočili u proteklih 20-ak godina nebrojeno puta i u daleko najvećem broju žrtve nezakonitog postupanja i samovolje institucija i pojedinaca zaduženih za provođenje zakona bili su pripadnici nacionalnih manjina. Kako to spriječiti i gdje je uloga Hrvatskog sabora, odnosno nas zastupnika u Saboru Republike Hrvatske? Prije svega, po našem mišljenju, saborski zastupnici, neovisno o tome kojoj političkoj opciji pripadaju i da li su u oporbi ili u vlasti, moraju, pored rada u Parlamentu, naći vremena da u svojim izbornim jedinicama primaju građane, saslušaju probleme koje oni imaju i kod uočenih nezakonitih postupanja, bilo izvršne ili sudske vlasti, na to reagiraju. Nepoštivanje zakona u praksi apsolutno anulira rad Parlamenta u kojem se zakoni donose i mi kao saborski zastupnici na to moramo reagirati. To nikako ne znači da se na taj način miješamo u rad izvršne ili sudske vlasti, ali imamo načina da kod saznanja o nezakonitim postupanjima izvršimo pritisak i na sudsku i na izvršnu vlast da svoj posao odrade sukladno zakonima, brzo i efikasno i na korist svih građana ove zemlje. Kada bismo to činili, onda se u izvješću pučkog pravobranitelja iz godine u godinu ne bi ponavljali isti neriješeni problemi. Kada bismo to činili, bili bismo vjetar u leđa i Uredu pučkog pravobranitelja i ojačali i njegovu, ali i našu poziciju
u hrvatskom društvu. Podsjetit ću vas da u našoj zemlji na otprilike svakih 28 tisuća stanovnika imamo jednog zastupnika. Kada bi svi zajedno nakon izbora svaki u svojoj izbornoj jedinici, neovisno o tome kojoj stranci pripadamo, bili na usluzi građanima i pratili kakve probleme imaju, mogli bismo dati ogroman doprinos da pravna država profunkcionira čim prije i čim efikasnije. Samo primjera radi, jedna press konferencija saborskog zastupnika na kojoj bi se ukazalo na eventualna nezakonita postupanja mogla bi imati strahovito velike efekte, naročito preventivnog karaktera, i dati doprinos da imamo puno manje posla i za izvršnu i za sudsku vlast, a time i za Ured pučkog pravobranitelja kao našeg opunomoćenika. Nakon osamostaljenja i stvaranja Hrvatske države pa do danas ostvareni su svi glavni politički ciljevi. Hrvatska je suverena, međunarodno priznata i cjelovita zemlja. Članica smo NATO saveza, a za nešto više od godinu dana i punopravna članica Europske unije. Jedini preostali politički zadaci koji stoje pred svima nama su stvaranje zemlje, materijalnog blagostanja i vladavine prava za sve njene građane. Nažalost, u ovom trenutku ni u jednom ni u drugom segmentu ne stojimo dobro. Daleko smo od društva materijalnog blagostanja, a još dalje od zemlje u kojoj svi njeni građani osjećaju pravnu sigurnost. Razlozi takvog stanja su jedna druga, ja bih rekao i duga, ali svima nama dobro znana priča. Stoga vas pozivam da svi skupa damo doprinos da se u što skorijoj budućnosti ovakva situacija promijeni. Ovu prigodu koristimo i da kao Klub zastupnika nacionalnih manjina izrazimo svoju zabrinutost i zbog nedavnih nemilih događaja u Škabrnji. Posebno brine činjenica što jedan diskriminirajući stav prema pripadniku romske nacionalne manjine odraz kolektivne svijesti gotovo svih mještana Škabrnje na čelu sa načelnikom općine. Događaj u Lici i formiranje tzv. Kriznog štaba za odbranu Like od Cigana svjedoče o rastućoj ksenofobiji na koju valja reagirati. Ovom prilikom želimo izraziti svoje zadovoljstvo reakcijom ukupne hrvatske javnosti na događanja u Škabrnji i Lici, počev od medija, Državnog odvjetništva, saborskih zastupnika, pa uz određenu rezervu na prve reakcije i policije. Stječe se dojam da nam je ipak svima stalo da se stvari nabolje mijenjaju. Ali želimo i podsjetiti da se nalazimo u kriznim vremenima koja su pak idealna za razvoj svih vrsta netrpeljivosti u kojima su pripadnici nacionalnih manjina najugroženija društvena kategorija. Mi u Klubu zastupnika nacionalnih manjina svakodnevno dobijamo od građana pritužbe na razne institucije naše zemlje u kojima pripadnici nacionalnih manjina uglavnom izražavaju svoj osjećaj diskriminiranosti u odnosu na domicilno stanovništvo ili pak osjećaj nezaštićenosti ili nejednakosti pred zakonom. Takav osjećaj naravno ima i dozu subjektivnog karaktera, ali brojni su dokazi i o stvarnoj diskriminaciji, prije svega o konzumiranju radnih mjesta u državnoj i javnoj upravi, ostvarivanju braniteljskih prava te prava na povrat privremeno zauzete imovine. I na kraju još jednom ističemo da smo ovim izvješćem o radu pučkog pravobranitelja za 2011. godinu zadovoljni i da ćemo kao Klub zastupnika nacionalnih manjina ovo izvješće podržati i prihvatiti, a Uredu pučkog pravobranitelja poželjeti da uz našu pomoć u budućnosti ima što manje posla. Hvala. Hvala lijepa zastupniku Nedžadu Hodžiću i Klubu nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru.